pozvali su vas da na neki način prokomentiramo nešto što je, pa recimo, dobrih mjesec dana pratilo ovaj posao oko donošenja uredbe o koeficijentima koje je hrvatska vlada prošli tjedan obznanila i koji je bio praćen, ja bih rekao, možda čak ne sa onoliko negodovanja koliko je neraspoloženja načinom na koji se ta uredba donosila, načinom na koji je ta uredba rađena, koliko je to nezadovoljstvo prisutno u javnosti. No, međutim, uz cijeli taj proces i cijeli taj posao se kontinuirano od strane predsjednika vlade i resornih ministara ili jednog resornog ministra ili tog resornog ministarstva provlačila teza koju ne smijemo odšutjeti. Riječ je o tezi da su sindikati politizirani i pritom se gotovo bez ikakvoga ograđivanja ukazivalo da je upravo naša stranka, stranka Socijaldemokrati, ona stranka koja manipulira sindikatima, politizira ih, izaziva ljude na ulicu i pravi nered politički u hrvatskom političkom prostoru. Želimo se osvrnuti upravo na taj aspekt cijeloga ovoga postupka donošenja uredbe i načina njezine interpretacije od strane vlade. Dakle, prvo što želim reći, potpuno je suludo, uvredljivo za tisuće naših najobrazovanijih ljudi. Suludo je reći da su to ljudi kojima može manipulirati bilo tko, pa i jedna politička stranka. S druge strane, potpuno je normalno, ne samo da nije neprihvatljivo, nego je nužno očekivati da će političke stranke surađivati sa civilnim sektorom, a da će socijaldemokratske stranke pri tome imati dobru i kvalitetnu suradnju sa sindikatima. Ja sam nezadovoljan jer mislim da smo premalo surađivali kao socijaldemokrati sa sindikatima, daleko manje nego što bismo mi to trebali, ali smo u svakom slučaju potpuno otvoreni za tu suradnju i mi smo bili ti koji smo slušali sindikate kao predstavnika autentične, zakonom definirane predstavnike radnika i njih smo slušali da oni ukažu na ono što zapravo tišti ljude i o čemu ljudi razmišljaju. Dakle, da li su radnici nezadovoljni, da li bi oni bili zadovoljni da eto nema jedne političke stranke koja manipulira? Naravno da naša razmišljanja o tome nemaju nikakav utjecaj, nego je način na koji su ti koeficijenti donošeni, dakle bez ikakve analitičke ozbiljne podloge, potpuno zanemarajući ono što je praksa u zemljama koje su se posvetili ozbiljnim reformama svoje javne uprave, gdje su koristeći poznate alate procjenjivali vrijednost, aktivnosti, procese svakoga radnoga mjesta, sve to izostalo u ovom jednom, rekao bih, politikanskom pokušaju da se uoči izbora uz uredbu o koeficijentima i povećanje plaća, da se kupi dio biračkog tijela ili da se korumpira to biračko tijelo, a riječ je o 240.000 naših sugrađana. Metodologija, način na koji se prišlo u cijelom postupku govori da ovdje iza toga ne stoji jedna ozbiljna, seriozna briga za ljude koji rade u javnom sektoru, u državnim službama, nego se radi o pokušaju da se praksa koja traje 30 godina, da se kroz sustav socijalne politike, da se kroz sustav plaća, kroz sustav mirovina, zapravo korumpira, potkupljuje dio birača. To je ono što smatramo neprihvatljivim. Da podsjetim, koliko je normalno da sindikati surađuju i političke stranke, podsjetit ću
mlađi se toga ne sjećaju. 99. godine upravo sam ja kao u to vrijeme čovjek iz tada najjače lijeve stranke potpisao i zapravo zajednički pripremio sporazum za ugovor za pravednu Hrvatsku sa Savezom samostalnih sindikata. To je bio legitiman, normalan, prirodan i razumljiv pokušaj da političke stranke budu one koje će artikulirati interese svojih građana. Mi smo kao vlada preuzeli odgovornost i obvezu da se sve ono što smo u tom ugovoru dogovorili da se to i ostvari. U ovom trenutku nama vlada i njezin predsjednik sugeriraju da to nije normalno. Dakle, ono što smo postigli kasni 90. godina, u vrijeme kada je Hrvatska bila daleko ispod svih normalnih demokratskih standarda, je bilo moguće ostvariti takvu suradnju, sada se to pokušava pokazati kao nekakva anomalija, kao nekakav politikanski pokušaj manipuliranja sindikatima i tako dalje. Otkuda taj pokušaj da nas se proglasi onima koji izazivaju nered i organiziraju sindikalne prosvjede? Iz jednostavne činjenice što je član naše stranke netko kome su oni također pridali božanske nekakve sposobnosti. Riječ jest doista o doajenu Hrvatskog sindikalnog pokreta, o kolegi Ribiću, Velimu Ribiću, koji je prisutan na toj sindikalnoj sceni 30 godina, koji je obnašao najviše sindikalne dužnosti, koji jest naš član, ali koji sasvim sigurno svoje političko opredjeljenje i članstvo u našoj stranci ni na koji način nije htio, čak i da je mogao, a nije mogao, nije iskorištavao na način da se politizira na način na koji se to pokušavalo reći sindikate i njihovo članstvo. To naprosto ne bi bilo niti moguće. Evo to je, ja bih molio kolega Ribić da kaže sa svog aspekta zapravo također nešto o ovom pokušaju da dodatno umanji, ja bih rekao, demokratska prava, što ide u prilog našoj tezi kojoj govorimo da u ova dva mjeseca ove godine bilježimo nevjerojatne pokušaje da se Hrvatska urbanizira i da se umanje demokratski procesi i dosegnuti demokratski standardi u ovoj zemlji. Vilime, izvolite.